Često me ljudi pitaju koja je vjera prava. Toliko je vjera, toliko je religija. Svaka od njih uči da je upravo ona prava, da je ona pravi put, da je ona spasonosna vjera. Ako ne pripadaš, dakle, toj i toj vjeri ili religiji ili denominaciji ili crkvi, nećeš biti spašen. I u tom mnoštvu različitih učenja, vjera, denominacija, pa koja je vjera najispravnija, koja vjera spašava? Isus je odgovorio na ovo pitanje više puta. Kada je činio čudo, kada je iseljivao, kada je oslobađao demona, kada je, dakle, odgovarao na vjeru pojedinih ljudi, govorio je: idi, tvoja te vjera spasila. Dakle, tvoja je vjera ona koja spašava. Tvoja je vjera ona koja je prava. Ali Isus to govori onima koji su u njemu prepoznali iscijelitelja, spasitelja, koji su u njemu prepoznali pravi put, istinu i život. Dakle, ne vjera u bilo što. Tvoja vjera je spasonosna, tvoja je vjera prava, kada je vjera u Krista, kada je vjera koja se oslanja na njega, kada je vjera koja vjeruje Kristu, kada je vjera, dakle, koja je zapravo povjerenje u njegovu riječ, vjera koja je pouzdanje u njegovu riječ. A kada vjerujemo Kristu, tada smo dio njegova tijela, tada smo dio crkve, tada se možemo osloniti na njegova obećanja. Dakle, prava vjera nije samo vjera u Boga, nije samo vjera u Krista, nego vjera, dakle, vjerovanje, povjerenje u Krista, dakle, vjerovanje u njegovu riječ, oslanjanje na njegovu riječ. A njegova riječ je moćna, njegova riječ je ona koja se ne vraća prazna. Kada Isus izgovara riječ, naši životi se mijenjaju. Kada Isus kaže Lazaru ustani iz groba, on ustaje iz groba. Kada Isus, dakle, dolazi u naše živote, kada nas dotiče, kada nam govori riječi obećanja, na ta obećanja se možemo, dakle, pouzdati, osloniti, biti sigurni da njegova riječ neće biti prazna. Njegova riječ, njegovo obećanje je plodonosno. I zato i u ovim vremenima nemira, krize, kada smo suočeni, dakle, sa strahovima, kada su mnogi suočeni sa nesigurnošću, ne znaju što ih čeka sutra, kada se brinu za svoje materijalno, tu je Krist, dakle, da se oslonimo na njegovu riječ, na njegova obećanja. On nam daje svoj mir kojega ovaj svijet ne može dati. Zato se pouzdajmo u njega, oslonimo na njega, vjerujmo njemu i tada ćemo imati pravu vjeru. Tada će ta vjera biti spasonosna. Tvoja vjera. Nitko ne može vjerovati umjesto tebe. Ti si pred Bogom. Ti si taj koji si odgovoran pred Bogom. Ti si taj koji trebaš vjerovati Bogu. Bogu koji se očitovao u Kristu, Bogu koji se objavio u Kristu, Bogu koga je Krist došao otkriti, pokazati njegovo lice. Vjeruj njemu. Zato su i prvi učenici govorili: vjeruj u Gospoda Isusa Krista i bit ćeš spašen, ti i tvoj dom. Ako trebaš molitvu, ako trebaš ohrabrenje, ako trebaš neki savjet, piši na e-mail koji vidiš na ovoj objavi. Bog te čuvao i blagoslovio i dao ti vjeru. Vjeru koja je sigurna i na čvrstim temeljima. Vjeru, dakle, koja je u Krista, na Kristu. Vjeru koja je povjerenje u Krista i njegovu riječ.